Thank you.
rukama se s apostolskim događalo toga znamenja i čudesa u radu. Svi su se jednodušno okupljali u prijemu Salome. Nitko se drugi nije usuđivao pridružiti se, ali ih je narod veličao. I sve se više povećavalo mnoštvo muževa i žena što vjerovalo Gospodinu. Tako da su na trgove iznosili bolesnike i postavljali na ležajkama i postavljama ne bili kad Petar bude prolazio, bar sjena njegova osjenula koje je od njih. A snijegalo bi se i mnoštvo iz gradova u Jeruzalemu, donosili bi bolesnike i opsjednute od nečistih duhova i svi bi ozdravili. Riječi Gospodu. Ovdje u ovoj dragoj zemlji, Bosni i Hercegovini,
kako bi preko nas, preko naših života, Bog nastavio svoje svjedočanstvo, svoje ljubavi, a mi odgovarali temeljnim odgovorom, koji čovjek može odgovoriti na sve Božje darove, na svu njegovu ljubav, a to jest odgovorom iskrene, duboke, življene vjere. Nalazimo se u godini vjere i to neka vam bude još jedan dodatni poticaj i ohrabrenje, dragi krizmanici, da živite svojim vjerom, jer ste vi sakramenat krizne potpune, saveza što ga Bog po duhu svojome s vama sklapa prilivi u godini vjere. Kada je katolička crkva željela da njezini sinovi i kćeri, što je moguće dublje zahvate, spoznaju, a onda prihvate i žive svoju vjeru, svoje predanje u Božju volju, svoje izlučenje u Božje ruke, ali i svoje zalaganje za uzimanje, da ovaj svijet bude Božji svijet, jer tek će onda biti svijet po mjeri i želji čovjeka. Odgovor vjere, kada sam čuli u Evanđelju, nije tako lagano. Apostoli koji su 3 godine živjeli s Isusom, gledali s njegovim ono što on činio i zaključili, a ovo ne može činiti čovjek. Tako još nikad nitko nije govorio, takva djela još nikad nitko u povijesti čovječanstva, rekli su i zapisali, nije činio. Ispovjedili su, ti si sin Boži, po apostolu Petru. Međutim, kada je došla kušnja, kada je došla smrt, kada je došla osuda, kao da je svega toga nestalo, pred strahom, pred ugroženošću života, nestalo je svega njihovog uvjerenja. I zato vijest da je Isus uskrsnuo postoji izgubljena. Posle su se izgubili, nisu znali što se događa. I svaki put kad se Isus ukazuje, oni i vjeruju ne vjeruju, radosni. Međutim, u njihovom srcu vlada sumnja. Ma možda to i nije tako, možda te žene samo su se, nešto im se pričinilo. Ja sam često puta, kad je se Isus ukazivao u tih 40 dana, pomišljali da mi vidimo utvaru. Svjedoči
uskrsno vjere, svjedoče jakostom, svjedočimo mi. Moraš izdravljati, gospodin moj i Bog moj, kao
baš vjera, kako bi ona bila odgovor, baš, ali i svih nas, na Božju veliku ljubav i veliko milosrđe. Evo ja ne znam da se ti uvijek uzimam, nije ti si nije tako, nema